Ovo je 7 Isusovih izjava s križa koje mijenjaju život. Ove riječi izgovorene u trenucima najveće patnje nisu samo povijesni zapisi. One su svjetionik za svakog od nas. Zamislite da stojite pod dno križa dok Isus umire. Usred boli, ismijavanja i teške patnje, on izgovara 7 izjava koje nose snagu, ljubav i milosrđe. Svaka od ovih izjava je lekcija za nas. Oče, oprosti im jer ne znaju što čine. Isus razapet ismijan moli za oproštenje svojih mučitelja i neprijatelja. Kako imamo ljubiti sve neprijatelje, pokazao nam je dragi Isus. Moli svog Oca da oprosti njegovim neprijateljima. Ne znaju što čine. Ovo je nedokučiva ljubav. Isus moli za sve nas jer svi smo mi grešnici, kako kaže Pavao u Rimljanima. Oče, oprosti, ne znaju što čine. Ove riječi nas uče da ljubimo sve neprijatelje, da molimo za one koji nas povrijede. Možemo li mi oprostiti čak i kad je teško? Isus nam govori da je to moguće. Ako je on tvoj gospodar, moraš ga slijediti. Čini onako kako on činio. I reci, Oče, oprosti im jer ne znaju što čine. Zaista kažem ti, danas ćeš sa mnom biti u raju. Pored Isusa visi razbojnik, ali koji se kaje i traži milost. Isus mu odmah obećava raj. Ovo je slika Božje milosti. Bog čeka naše pokajanje. Sprema nas prihvatiti u svakom trenutku, ali uistinu do nas je. Tražiš li pokajanje i milost? Bože moj, zašto si me ostavio? U ovom vapaju Isus osjeća teret grijeha cijelog svijeta, koji ga privremeno odveo od Oca. Ovo je krik boli, a ipak povjerenja. Kad se osjećamo sami ili napušteni, Isus razumije. On nas uči da se u najdubljoj tami oslonimo na Boga. Žedan sam. Isova tjelesna žeđ podsjeća nas na njegovu ljudskost, ali na duhovnu žeđ. On kaže, tko pije od vode koju ću mu ja dati, neće željeti do vijeka. Ove riječi nas pozivaju da tražimo pravednost i Božju ljubav, jer samo to može ispuniti našu dušu. Svršeno je. Isus završava svoje poslanje, žrtvu za naše grijehe. Ovim riječima pobjeđuje smrt i Satanu, ispunjavajući proročanstva. Ovo je poziv i nama. Jesmo li posvećeni dovršavanju onoga što nam je Bog povjerio? Možemo li poput Isusa ustrajati do kraja? Oče, u tvoje ruke predajem duh svoj. U posljednjem dahu Isus se potpuno predaje Ocu, pokazujući nama da se predamo u Božje ruke. Ovo je lekcija za svakodnevni život. Predaj mu sve brige, strahove, planove. Možeš li to učiniti? Ženo, evo ti sina, evo ti majke. Čak u agoniji Isus brine za svoju majku, Mariju i učenika Ivana. Tu nam je dao Mariju kao majku, a Mariji je dao nas kao njezinu djecu. Ove riječi nas podsjećaju na Isusovu nesebičnu ljubav i pozivaju nas da ljubimo Mariju kao majku. Ovi 7 izjava nisu samo riječi, oni su putokaz kako živjeti. Uče nas o oprostu, pokajanju, povjerenju, ustrajnosti, ljubavi i ljubavi prema Mariji. Korijenimo ih u sve srca i živimo ih. Postaćemo nova stvorenja, kako kaže pismo. Isus je dao život za nas. Najmanje što možemo učiniti jest živjeti za njega. Razmotrimo ove riječi danas. Neka one oblikuju naše misli, riječi i djela. Koja se ova poruka dirnula, podijelite s drugima. Ostavite sve razmišljanje u komentar, preplatite se za još ovakvih inspirativnih razmišljanja. Neka nas Isusove riječi vode kroz svaki dan. Božji blagoslov.